Tako je, tako se navija. Lijep pozdrav poštovani gledatelji. Vidim da je kamera već na ljepšoj strani Sporta nedjeljom, ali evo neka smo mi sada u ovom totalnom kadru za jednu sjajnu najavu. Vjerujemo, vrlo ugodne emisije i vrlo toplog druženja u ovih 90 minuta. Najsportskije emisije u Hrvatskoj, Sporta nedjeljom, 493. izdanje i sjajni mladi prijatelji iz nogometnog kluba Špansko. Htio sam reći košarkaškog kluba, ali ne, znam da se zezam, Špansko! Tina, lijep pozdrav. Radili jesmo. Pokušali smo u stvari nekako dočarati ljudima ovaj tjedan koji je ipak koji je za hrvatski nogomet nekako najvažniji. Lijep pozdrav tebi, lijep pozdrav vama, dragi gledatelji, svima koji nas gledate od Istre, Rijeke, Dalmacije, Slavonije. Naravno, pričat ćemo danas o nogometu, malo manje o ovom klubskom, više o reprezentativnom. A s kim bi bolje obradili tu temu nego sa izbornikom naše nogometne reprezentacije, Zlatkom Dalićem. A nakon njega dolazi nam još jedan sjajan gost, jedan mladi student sportaš koji je osvojio nagradu za najboljeg studenta sportaša. Smijem li ja išta kazati? Jel ja mogu bar nešto reći u ovoj emisiji? Ja gdje god dođem, ljudi mi kažu, pa ova Tina ti ne da riječ kazati. Ljudi, danas samo ja pričam. Ali poznato je da žena ne voli puno pričati. Danas ja pričam za promjenu. Idemo mi sa Hedom i onda naravno vraćamo se u studio. Jako je vruće, kako vani, tako i u emisiji. I pozdrav, dragi prijatelji, i još jedno. Nekako logično, nogomet u centru pozornosti. A zato je ovoga vikenda zaslužen Hajduk. Povijesnim porazom od Rudeša, nakon čega uslijedio pravi tektonski poremećaj. Carillo na odlasku, Kos podnudio ostavku. Osim toga, bit će riječi i o ostalim dobojima HNL, kao i izvješćima s drugoligaških utakmica. Nogometni studijski gost bit će izbornik nogometne reprezentacije Zlatko Dalić, a sve uoči doigravanja za svjetsko prvenstvo Rusiji protiv Grčke. Pričat ćemo o boksu, predstaviti neke od bojkaške priče, muške i ženske, ali svakako dati naglasak na naše sportaše sa invaliditetom. Naime, počinje Evropsko prvenstvo u sljedećoj odbojci u Poreču. Budite s nama jer imamo apsolutno sve. Zamisli novu godinu u kojoj imaš novi automobil i ne moraš potrošiti niti jednu kunu na hranu niti benzin. Sviđa ti se? KTC daruje te! 25 je godina sa vama. Biraj mudro, slavi s nama svakog dana. Mudro biraj i profitiraj. Sudjeluj u nagradnoj igri koja ti može promijeniti život. KTC daruje te! U ugodnom rustikalnom ambijentu na dvije etaže s terasom u Korčulanskoj 1 u Zagrebu smjestio se vaš omiljeni restoran Gladne oči. Na novoj lokaciji osjetit ćete prepoznatljive mirise pravog roštilja na drveni ugljen iz vlastite proizvodnje. Uz ponudu hladnih i toplih predjela nudimo čobana ste brojna jela s roštilja s velikim izborom priloga i salata. Zastupljen je i naš Jadran s ribom, s posebnim naglaskom na odrezak od tune s roštilja. Sve te specijalitete oplemenit će veliki izbor vina iz svih regija, uz iznimno povoljnu cijenu i na čaše. Restoran Gladne oči, Korčulanska 1 u Zagrebu, organizira poslovne ručkove, večere i ostale razne prigode. Hvala vam na povjerenju i posjetite nas. Kad dođem u koks, sjednem u svoj boks, pogledam na šank i kažem daj mi sok. Pogledam u nebo i zaželim si sreću, pa možda si baš noćas odnesem kunica vreću. Ko zna, možda ne, možda da, pa jedan lik u koksu digo 70 somića, a ja bi tako htio da to budem ja. Koks, automat klubovima, diljem Zagreba. Okušajte sreću u koks automat klubovima. Poliklinika Analiza Lab osigurava svojim pacijentima najvišu razinu profesionalne brige o zdravlju. U našoj poliklinici radimo pretrage krvi i mokraće. U sklopu naše poliklinike nalazi se medicina rada. Ukazano povjerenje naših pacijenata opravdano je profesionalnim odnosom kojim stvaramo preporuku za buduće posjete. Uspostavite sustav zaštite na radu, napravite plan zaštite od požara, čuvajte okoliš i povećajte energetsku učinkovitost kako bi uštedjeli novac, ali i energiju. Projektiranje i nadzor vašeg doma ili ureda i snova prepustite našem stručnom timu. U našim rukama vaša investicija je sigurna jer mi smo Alfa Sigurnost.
Kad dođem u koks, sjednem u svoj boks, pogledam na šank i kažem daj mi sok. Pogledam u nebo i zaželim si sreću, pa možda si baš noćas odnesem kunica vreću. Ko zna, možda ne, možda da, pa jedan lik u koksu digo 70 solnića, a ja bi tako htio da to budem ja. Koks, automat, klubovima, diljem Zagreba. Okušajte sreću u koks, automat, klubovima. Dobrodošli nazad, dragi gledatelji, u 493. emisiju Sport nedeljom. U mojim rukama, kao uvijek, sportski tjednik Max, naš partner emisije, a u ovom broju sve o utakmici koja nas očekuje ovaj tjedan, Hrvatska-Grčka. Naravno, kolege baš u Maxu nisu optimistični, ili mi ili oni. Ja mislim kako da bi, nisu ili... Ja mislim da bi rađe trebalo stati, idemo u Rusiju, onako mi, veliki ili oni natpis. Ili on, ili neko. Ali ja sam koga siguran... Koga si ti htio spomenuti? Ja sam siguran će biti mi. Pa neko, oni sviraju sirtaki šta god hoće. Uglavnom, svakako pogledajte, pročitajte taj Max. Nakon što pogledate emisiju Sport nedjeljom, imate jako puno dobrih tema. Jedna od njih, evo, Tina opet sugerira. Riječ je o Mariju Budimiru, sinjskom goleadoru, kako kaže kolega Željko Janković, koji je, evo, zabio 6 golova iz 8 utakmica. Nije valjao Hajduku. Dobro, tako, Rudeš, tako obično Rudeš se biva. Okrenuo. Dobro, rekli smo već u uvodu, poštovani gledatelji, dakle, ova emisija je posvećena dosta nogometu iz razloga toga što, eto, Hajduk je učinio da o tom moramo malo pričati, jer trese se dole Poljud zbog poraza od Rudeša, ali puno važnije ono što nas očekuje u ovom tjednu, to je nastup naše nogometne reprezentacije. 9. ovog mjeseca igramo protiv Grčke, nakon toga 12. u gostima. Nadamo se da će sve biti riješeno sa Dalićevim trupama u prvu utakmici u našu korist. Ne bi Sport nedjeljom bio najbolja sportska emisija i ne bi trajali toliko dugo, zahvaljujući vama, jer uvijek kažete imamo sjajne goste. Sjajni gosti vole doći u emisiju Sport nedjeljom. Jedan od njih je ono što ste vidjeli u džinglu i naš izbornik nogometne reprezentacije. Dragi prijatelji, poštovani gledatelji, jedan veliki pjesak. Zlatko Dalić! Le! O prijatelju, dobrodošao prijatelju. Tako se daje dobar vjetar u leđa i to volimo. Ali nekom možda nekome i smeta, ali neka smeta, neka pati koga smeta Sport nedjeljom. Voli hrvatski sport i voli hrvatsku nogometnu reprezentaciju. I poštiva sve ove lijepe godine koje smo odrasli uz Vatrne. Stoga nam je iznimna čast i zahvala. Još jednom znam da si, Zlatko, jako puno rastrzan. Prije svega mislima bliži se taj dan, odnosno ti dani. Ali hvala ti lijepo na dolasku u emisiju. Uvjeren da će naši gledatelji biti itekako zadovoljni s onim što ćemo im dati na neki način kao uvod ili šlagvort ili na neki način poticaj da dođu prije svega na Maksimir. Hvala ti lijepo na dolasku. Dobar dan. Vama lijepi pozdrav vašim gledateljima i naravno dečkama iz NK Španskoga. Pa, zaista očekujem da će biti puni Maksimir, da će biti maksimalna podrška. To nam treba u ovom trenutku, da cijela Hrvatska stane za naše reprezentacije, jer je zaista veliki ulog. Ulog je svjetsko prvenstvo. Oh, ne može biti veći ulog. Kako si ti osobno, kako si, u kakvoj si formi, u kakvom si ono, jesi u dobrom good mood ili good shape? Ja sam uvijek dobro, uvijek sam nastavim biti pozitivan, nastavim biti optimista. Gledam sve sa pozitivne strane i ne želim se baviti nekim drugim negativnim stvarima. Želim to moje raspoloženje koje je pozitivno, koje je vedro, prenijeti na ostale i pogotovo sad ovih par dana moje igrače. I nadam se zaista i lijepom ambijentu, lijepoj utakmici i dobrom rezultatu. Što ti govori u ovom relaksiranom dijelu, početnog dijela našeg razgovora, što ti govore naši reprezentativci, kakav dojam si ostavio nakon Ukrajine, odnosno oni iz slačionice prema tebi, ti prema njima, uoči ovog okupljanja koje kreće praktički za 24 sata? Pa ja sam gotovo u stalnom kontaktu sa svima njima. Pitam, razgovaramo, komentiramo njihove nastupe, njihove treninge, njihove utakmice tamo. I mislim da će oni svi doći sa velikim veseljem za reprezentaciju. Oni se znaju koliki je ovo ulog, kakve su ovo dvije utakmice, koliko su jako važne, koliko su bitne za nas. Pogotovo i za neke igrače kojima je ovo zadnja šansa za odlazak svjetskog prvenstva zbog godina. Međutim, mi znamo što nas čeka. I na to trebamo biti spremni. Imat ćemo malo vremena, samo 3 dana za pripremu, ali ni u Ukrajini nije bilo ništa više. Pa smo sve napravili, kliknuli s jednim drugima i napravili to što je bilo jako bitno u taj moment.
To je bio mali korak. Jasno. Jedan mali možda štiklec, kako je to popularno narodu se voli kazati. Da, ispada da izbornici koji uđu ovako u ovaj dodatna doigravanja, odnosno u vruću stolicu, kad nešto ne ide, uspiju u konačnici, ali mi se družimo kroz sport nedjeljom sa Zlatkom Dalićem, sa Igorom Štimcem, sa Nikom Kovačom, sa Antom Čačićem puno prije i nekako uvijek smo... je to sad više dugogodišnje iskustvo i naše predviđali kako bi se mogla raspest situacija po pitanju prije svega tko će biti taj novi izbornik u situacijama kad je stani pani. Ali moram ti reći da budeš maksimalno opušten, sigurno prolazimo Grke jer nikada se nije dogodilo, bez obzira na zakon veliki brojki, onaj gore to vidi, poštene i čestite ljude koji rade, izbornici su uglavnom prolazili na velika natjecanja, nekako sigurni smo da će to biti to, iako naravno imamo puno problema, ali imaju Grci. A sigurno po kvaliteti da ova reprezentacija služe biti u Rusiji po onome što mi imamo i koji igrači imamo. I bit će jako teško. Ne može biti mi sigurni, moramo to vjerovati. Znamo da možemo, ali nas čekaju dvije iznimno teške utakmice protiv momčadi koja nije toliko kvalitetna, koja nije na nivou naše reprezentacije, ali oni imaju jedan drugi stil igre, a to je dosta, dosta prljavi nogomet. Dosta vremena poklanjaju da napravi nervozu od protivnika, da vrše prekide, agresiju i da dođemo u jedan sukob s njima na terenu. Mi što moramo napraviti to je da budemo potpuno mirni, da igramo našu igru i ni u kom slučaju ne smijemo prihvatiti njihov način igre. Sad ćemo tu staviti samo tri točkice jer ćemo našoj reprezentaciji nastaviti u sljedećem periodu. Zato što Zlatko Dalić sigurno, ma ne sigurno, nego nema dite, nismo vidjeli. Od Poljuda do Maksimira do Varaždina pratiš sve, pa imamo onako par nekakvih inserata iz prve Hrvatske nogometne lige. Prije nego što napravimo pauzu, samo kratko ovo što vidiš, jel ti se sviđa? Da. Odlično. E, onda idemo na PP i vraćamo se u studio. Volim ove kratke, jasne odgovore. Vraćamo se vrlo brzo. Zlatko Dalić, izbornik nogometne reprezentacije, koji ako ikada, kad je sanjao svoju karijeru da bude garniran na pozivnu reprezentaciju, treba maksimalnu pomoć kako on, tako i naši reprezentativci u ovim dodatnim kvalifikacijama protiv Grčke. Vraćamo se nazad. Kad dođem u koks, sjednem u svoj boks, pogledam na šank i kažem daj mi sok. Pogledam u nebo i zaželim si sreću, pa možda si baš noćas odnesem kunica vreću. Ko zna, možda ne, možda da, pa jedan lik u koksu digo 70 solića, a ja bih tako htio da to budem ja. Koks, automat klubovima, diljem Zagreba. Pokušajte sreću u koks automat klubovima. Aspira, priča vašeg uspjeha. Koji je učinak vitamina B5 na primjeru jedne zanimljive zajednice? Postanite alfa mužjaci. Svježa doza vitamina C-Vita. Kad dođem u koks, sjednem u svoj boks, pogledam na šank i kažem daj mi sok. Pogledam u nebo i zaželim si sreću, pa možda si baš noćas odnesem kunica vreću. Ko zna, možda ne, možda da, pa jedan lik u koksu digo 70 solića, a ja bih tako htio da to budem ja. Koks, automat klubovima, diljem Zagreba. Pokušajte sreću u koks automat klubovima. Uspostavite sustav zaštite na radu, napravite plan zaštite od požara, čuvajte okoliš i povećajte energetsku učinkovitost kako bi uštedjeli novac, ali i energiju. Projektiranje i nadzor vašeg doma ili ureda i snova prepustite našem stručnom timu. U našim rukama vaša investicija je sigurna jer mi smo Alfa Sigurnost. Idealno mjesto za vas i vašu obitelj. Sadržaj za sve generacije, od jutarnje kave do večernjeg izlaska. Monako, uživaj život. Novootvoreni hostel Zagreb u jugozapadnom dijelu grada nudi vrhunski smještaj za najbolju cijenu. Pogodan za sportske grupe, hostel Zagreb ima sve što vam treba. Potpuno nove sobe s privatnom kupovnicom i besplatnim internetom. U sklopu je i bar, a ugodno osoblje pružit će vam najbolju uslugu. Odaberite s razlogom vaš hostel Zagreb. Zamisli novu godinu.
godinu u kojoj imaš novi automobil i ne moraš potrošiti niti jednu kunu na hranu niti benzin. Sviđa ti se? KTC darujete! 25 je godina sa vama. Biraj mudro, slavi s nama svakog dana. Mudro biraj i profitiraj. Sudjeluj u nagradnoj igri koja ti može promijeniti život. KTC darujete! Dobrodošli natrag, poštovani gledatelji, 493. emisija Sport nedjeljom. Zlatko Dalić, izbornik nogometne reprezentacije Hrvatske, je s nama zbog, naravno, prije svega dvoboja Hrvatska-Grčka 9. i 12. ovog mjeseca. Prije nego što nastavimo, nešto smo malo u početku govorili sa izbornikom otprilike o impresijama naših protivnika, ipak naš HNL je odigran, pa da ne bi to malo propustili, u stvari ne bi propustili ono najvažnije što se jučer dogodilo kad govorimo o nogometu, a to je doslovno tektonski poremećaj na Poljudu nakon poraza i nevjerojatne utakmice. Vodio je Hajduk 2-0, izgubio 3-2 od Rudeša. U drugim utakmicama Istra dobila Cibaliju, isto jedno veliko iznenađenje. A jedno sigurno definitivno rezultatski iznenađenja također možemo svrstati poraz Osijeka protiv Intera. Ajmo do Poljuda vidjeti kako je to Rudeš na krilima Marija Budimira, moramo to reći bez obzira na Španjolca koji je zabio 2 gola, okrenio Hajduk. U utakmici 15. kola prve Hrvatske nogometne lige Rudeš je senzacionalno pobjedio Hajduk na Poljudu rezultatom 3-2. I tako zaista neočekivano Hajduku otrgnuo važne bodove. Hajduk je očekivano krenuo u susret protiv Rudeša i nakon 20 minuta vodio već 2-0. Golovima Borhe Lopeza u 15. i Johanze u 21. minuti. No potom je splitski sastav propustio nekoliko izglednih situacija za povećanje prednosti i rješavanje susreta. A to mu se osvetilo u nastavku. Entrena je svojim prvim golom u 61. minuti smanjio rezultat na 2-1. A nakon što je Teklić u 67. promašio 100% šansu za 3-1, uslijedila je kazna jer je Budimir u 69. minuti izjednačio na 2-2. Do kraja dvoboja igralo se potpuno otvoreno, a na kraju je u takvoj igri do pobjedničkog pogotka stigao Rudeš, a svoj drugi gol Entrena je postigao u 88. minuti. Na Poljudu je bila i kulminacija nezadovoljstva Torcide. Počelo je transparentno na natpisima koji prozivaju upravu u Poljudu i još prije same utakmice. Slab plasman Hajduka i slabe igre prelile su čašu strpljenja među navijačima još prije ove utakmice. Na sjevernom dijelu gledališta u Poljudu izvjesili su nekoliko transparenata. Poimenično su se navijači osvrnuli na neke izjave predsjednika uprave Ivana Kosa te nadzornog odbora Ante Šalinovića. Od početka utakmice Torcida je doista šutila točno 9 minuta, grobna tišina za 9 bodova za ostatka od Dinama i tek potom su počeli navijati i bubnjati. Međutim, jasno je prozvana trenutačna uprava s očitim naglasom kako se gubi strpljenje, a nadalje očekivanja su iznevjerena. Evo da sam nazad. Sad da mi pretjerano ne bi govorili i dirali onako što se kaže osinje gnjezdo, jer mi koji smo s juga znamo što znači Hajduk, pogotovo kad se izgubi na ovaj način. Onda idemo mi put Splita, ipak relevantna osoba, definitivno kroničar Hajduka, kroničar hrvatskog, dalmatinskog i splitskog sporta, naš kolega Zdravko Rejić je na telefonskoj liniji. Zdravko, čujemo li se? Čujemo se, zdravi i veseli biri. I ono klasično novinarsko pitanje, evo, prošlo je od poraza manje od 24 sata, nekakvih 14 sati, ajde recimo to tako i možda malo više. Je li, je se išta zna? Pa ne zna se ništa, ali prije nego počnemo raspravu o Hajduku ili neko razglabanje o situaciji u Hajduku, želim pozdraviti Zlatka Dalića, poželiti mu sve najbolje. On dobro zna da je on bio jedan od mojih favorita, ako sam novinar mogu reći nešto o trenerima jer ima veliko iskustvo. Žao mi je što nikad nije došao u Hajduka, žao mi je što je tako ostao daleko od Hajduka da kažem, ali je dobija važniju ulogu, a to je izbornik hrvatske reprezentacije. Uvjeren sam da će on našu reprezentaciju odvesti u Rusiju zajedno sa svojim igračima, da će to napraviti na najbolji mogući način. A što se tiče Hajduka,
moram kazati da je u povijesti Splitskog kluba bilo velikih, teških trenutaka, pravih agonija, kad se Hajduk borija za opstanak u prvoligaškom društvu još u prošloj državi. Bilo je i sramotnih događaja kao što je bila ona afera Planinić, skandal sa laziranjima, namještaljkama rezultata. Bilo je i ružnih zbivanja, ono kad su recimo navijači divljali i stvarali velike izgrede i velike skandale. Ali mogu meritorno kazati kao čovjek koji je rođen u Splitu, koji je igrao u Hajduka, istina u juniore, nisam bio posebno talentiran, ali koji je ušao u Slobodnu Dalmaciju kao suradnik još u prosincu 59. Možete zamisliti koliko je to. Koji pratim Hajduka, gleda sam milijun utakmica, odavna nije Hajduk spao na ovakve grane, zablude i reći ću kaosa. Ovo što je bilo, može se izgubiti utakmica, daleko od toga, može izgubiti, Hajduk je izgubio i protiv Lučkoga koji isto ispada iz lige kad ga je Kopić vodija. Ima tih teških trenutaka kad momčad igra slabo, ali ovo što se sad zadnje vrijeme događa, to je nešto ipak nevjerovatno, tako kažem. Radi se o tome da se posljednjih godina narod navijački Hajduka, Torcida i svi drugi konstantno uvjerava i zapravo zaluđuje nekim strateškim napredovanjima, strateškim projektima, planovima, kao stvaranje bolje budućnosti koje će dogoditi se sad. A to se odgađa iz godine u godinu. Nije to samo otkako je ova uprava, nego je to bilo i da tako kažem i ranije. Hajduk je u opasnosti da ne samo da neće biti treća ili četvrta snaga po vrijednosti, da neće biti, da će možda se i sunovratiti dalje, jer ne znam kakva je perspektiva ako se ne napravi neki pravi žestoki zaokret. Reo, dvije stvari. Često navijači Hajduka, onako i pasionirani zaljubljenici, komentiraju tvoje tekstove, tvoje kolumne koje onako stvarno su bez one futrolice, oštre, jake, jasne. Uglavnom ponekad im se ne sviđaju i sad često znaju kazati da je gospodin Rejić, kolega Rejić, znao napisati za Glovera ovoga iz Istre da je trebao doći u Hajduk, pa se pokazao to, jer nekako cijelo vrijeme čini mi se da tvoj stav je da Hajduk treba upravljačku strukturu jasnu. A to je jedno pitanje. Slažem se ja, Breko, da ti kažem, to sa Welcome Mr. Glover, to je bila jedna preneseno značenje. Ja sam bio i ostao za strani kapital koji će Hajduku donijeti jednu vrijednost. Neka naš Hajduk bude, neka bude dite puka, neka navijači zaista i imaju snage za upravljanje, ali ne može se samo ovako na račun članarine i na račun te ljubavi Hajduk se ne može oporaviti. Treba. Jasno, Reo, samo još kratko. Kada Torcida na neki način izgubi strpljenje, kada Torcida, hvala Bogu, nije bilo ovoga sad ulazaka na teren i tako dalje, ali kad da poruku, to otprilike znači da trener mora ići, da praktički i uprava se mora dobro zamisliti koji su im sljedeći koraci u sljedeća 24 sata. Kad misliš da će se znati onako baš što se događa u Hajduku? Gledajte, već se to moralo znati. Uprava Hajduka, odnosno predsjednik kluba Ivan Kos, morao je, makar u nekom ludilu, da tako kažem, u nevjerovatnom razvoju situacije predviditi ovo i naći neka nova rješenja. Da vam kažem, Torcida je uputila pogrde i bijes iskalila na igračima, ali to je bila pogrešna adresa. Trebalo je to uputiti na adresu trenera Joana Karilja, trebalo je to kazati Mariju Branku, sportskom direktoru, a onda i rukovodstvu kluba. Da. Dakle, ova momčad, ovi igrači Hajduka ne mogu bolje. I sve su to bila zamajavanja i, da tako kažem, ružno blebetanja kako će Hajduk doći na zelenu granu. Ovako Hajduk ne može doći na zelenu granu s ovim sastavom. Treba, naravno treba se zamisliti, trebali su oni odmah sinoć uručiti otkaz Karilju, trebalo je povući da otiđe i sportski direktor i da onda Hajduk ima 20 dana, ako nisu ranije razmišljali, da nađu neko među rješenje, ali ja čisto sumnjam da će ovi nadzorni odbor koji izvršio puč svojevremeno kad su smijenili Marina Brbića i jednu situaciju kad je Hajduk ipak bio stabilan klub, kad su smijenili Burića, molim vas, Burić je u 14 kola
u svoje vreme osvojio 29 bodova, Pušnik, s kojim su se ljudi na neki način isprdali, da tako kažem, zbog njegovih izjava, osvojio 28 bodova, a Carillo 24 boda. A ova momčad Hajduka je daleko skuplja, daleko je vrednija, da tako kažem. Kad je Dinamo u jednoj krizi, kad Dinamo ipak, iako vodi, nije nikad bio slabiji u zadnjih 10 godina, kad je Rijeka u velikoj krizi, očekivalo se da će Hajduk napraviti proboj, pogotovo zato što je Hajduk praktički ostao kompletan. Ostavimo mi sad kad je otišao Vlašić. Otišao je Vlašić, ali nije otišla momčad. Znači, snaga momčadi mora doći do izražaja, a to se pokazalo u zadnje vrijeme da nije. Oni su, da vam kažem, oni su gubili, oni su vodili protiv Intera na početku prvenstva 2-0 u Zaprešiću, došlo je 2-2 i Blažević je mogao dati gol za 3-2 i mogao je tada Hajduk peći ispak. Da, ta priča s rezultatima već traje ipak izvjesni period, samo eto ovako se dogodila baš jedna prava sportska pljuska. Reo, hvala lijepa na javljanju, na ovom iscrpnom javljanju. Zaista volimo kontaktirati s vama iz razloga toga što pogotovo ljudima koji su uz Hajduk, da čujemo iz prve ruke kad se ovakve situacije dogode, a nadamo se da se više neće događati. Hvala lijepa na javljanju iz Splita. Breko, samo jedna rečenica. Meni je žao što se događa ovo u Hajduka. Ja sam sinoć bio skršen čovjek jer ja sam ipak u biti, u srcu navijač Hajduka. Ali ovdje treba stvarno napraviti zaokret, i to veliki zaokret, a to se može jedino ako se napravi skupština nova, da se dovedu novi ljudi u nadzorni odbor, da se izabere novi predsjednik i da se krene iz početka kao što se to planiralo. Jer evo, hvala lijepa na javljanju. Pratit ćemo naravno događanje u Hajduku. Kratki predah, vraćamo se u studio. Uvijek tamo gdje je sport. Max. Evo nas nazad, vrlo kratko. Zlatko, jedna samo stvar vezana uz Hajduk. Ovo što je Reo rekao, ali nikad ne reci nikad, je li tako, kad je Hajduk kupi. Često znaš kad dođeš na polju pokazivati na onu tamo, pa šalimo se malo. Dobro, takav je naš trenerski posao. Nekad dobiješ posao gdje hoćeš, nekad ne, ali nije nikad ništa isključeno. Jasno. I oni ljudi koji prate dugo godina Hajduka, koji su sad u ovoj situaciji kada znaju da je Zlatko Dalić izbornik reprezentacije, a toliko bi željeli reprezentaciju na Poljudu, kažu možda ipak Zlatko Dalić uspije u naumu onome što nije uspjelo, nažalost, prethodnicima, da imaš tu karizmu da bi danas sutra budeli sve kako treba s reprezentacijom i ti na čelu s njom, što ne sumnjamo, da bi mogla reprezentacija u Split. Ma nisam ja taj da odlučujem o tome gdje će reprezentacija igra. Ono zbog čega sam ja sad tu i što je... Ma, ljudi te vole dole, to hoću kazati. Cijela koncentracija da mi dobijemo Grke, a onda ću mi lako se dogovarati. Dobro, da. Zlatko, jasno, koncentrira na utakmicu koja slijedi sa Grčkom. Ajmo kratko, još jedan rezultat, jedna utakmica koja je onako zapanila i sve skupa sigurno ljubitelje nogometa je poraz Osijeka u Zaprešiću. Ajmo čuti što su rekli treneri nakon utakmice. Vidjet ćete kako su pali golovi. U pripremi i prognozi utakmice 15. kola prve Hrvatske nogometne lige u Zaprešiću teško da se itko mogao nadati da će Osijek izgubiti od Intera. Čak ovo im je najveći poraz sezone, a tri gola nije im zabio ni PSV, ani Bečka Austrija. Iako je Osijek imao inicijativu, žuti Zaprešića igrali su pametno i uspjeli kazniti i najmanje pogreške bijeloplavih. Pa definitivno kad povežete par dobrih rezultata, da vam je lakše igra, tako i danas. Kažem, mi nismo pretjerano lijepo igrali u tim nekim utakmicama, ali smo znali držati iza čvrsto i onda naprijed smo ove sezone dosta golova zabijamo i znali smo da ćemo i ovaj put, ako bitno nam je bilo sačuvati mrežu, a znamo da naprijed imamo dovoljno kvalitete da možemo zabiti. Ovo je Osijeku tek drugi ovosezonski poraz, no zaostatak za Dinamom treba tražiti u čak 6 neriješenih susreta. Možemo zaključiti da se teško nosi s ulogom favorita, što je ovaj visoki poraz i potvrdio. Teško se vratiti u takvom terenu i u takvom momčad. Znači, ovi su se postavili svi nazad i čekali su nas i stvarno je bilo teško to probiti. Pa, bilo i nije bilo. Nisam bio baš koncentriran, tak se utakmica odvijala da nisam baš bio unutra 100%. Izgubili smo, greške se događaju, to je sastavni dio igre. Danas nam se tako potrefilo, nekad nam se vrati, nekad danas smo primili dva gola, tako da to je sve novo. Pa gledajte, Osijek napreduje, to je jednostavno novac radi razliku, dovoljno su puno individualne kvalitete i to oni vidi se da i momčadski napreduju, tako da ja sam stvarno presretan radi njih i smatram da i HNL u Hrvatskoj treba jedan takav klub, pogotovo u Slavoniji. Evo, želim im dalje da
poslije ove utakmice da pobjeđuju. Ako se do ovog susreta pričalo o Osijeku kao hitu prvenstva, onda nakon 3-1 pobjede Intera možemo pričati da je Divi iz predgrađa, kako ih se nekad zvalo, odlučio pokazati zubiće. Toplak je bez obzira na ključne odlaske igrača uspio posložiti žute. Pa teško mi je sad to reći, ja sam ovu sezonu do sad podijelio u tri dijela. Mi smo na početku počeli prvenstvo kompletni s pripremama, koji su bili na pripremama i to je bilo jako dobro. Iskupili smo neke bodove uz Filipovića i Puljića. Nakon njihovog odlaska uz ozljede nekih igrača upali smo u crnu rupu i bilo nam je jako teško. Znači nismo djelovali kao ekipa, nismo pronašli neku kemiju. E sad, povratkom nekih igrača tipa Blaževića, Prenge i ostali, mi smo postali prava ekipa, imamo širinu, ima i nezadovoljstva, ja sam toga svjestan, ali Bože moj, to je sve sport, bitan je klub, bitan je rezultat i mi za sad stvarno možemo reći da smo napravili i više od očekivanja. Evo ga, Zlatko, ako je Zdravko Rejić, naš kolega Rejić, rekao da je mu je pomalo žao što Hajduk nije konkurentan u ovoj sezoni, do prošlog kola, prije dva tjedna na tom mjestu bio je Zoran Zekić, trener Osijeka i sve je izgledalo zaista bajno, sjajno. Ovo kolo sumrak favorita, možemo tako kazati, Hajduk, kiksom protiv Rudeša. Sigurno na kladionicama kad bi gledao postotak uspješnosti ko će pobijediti Inter ili Osijek, bilo bi nakaradno opće se kladi na Intera. Ova tri rezultata koja su bila nisu bila očekivana. To je pobjeda Istre u Vinkovcima, poraz Osijeka, poraz Hajduka. Ali to je nogomet, to daje draž nogometu. Sigurno da to nije bilo očekivano. Osijek je u jednoj formi, u jednom naletu, jako dobar posao rade. Ali možda je za njih dobro da je došao ovaj poraz. Da se malo osvijeste, da moraju stalno biti na maksimumu protiv svih ekipa. A s druge strane, Inter dobro radi. Samir već radi pravi posao s njima 2-3 godine. Tako da je sve to nogomet. Biće još takvih rezultata i takvih iznenađenja kod nas, jer liga je ujednačena. Ove četiri ekipe su u vrhu, to je Hajduk, to je Rijeka, Osijek i Dinamo, koji su najsloženije ekipe. Ali ove druge ekipe vrebaju svoju šansu. Da, ali nevjerojatno ovo što smo čuli iz Splita. Dakle, Dinamo u ovoj sezoni, kad gledaš igrački, gledali smo mi ruku na srce puno jači Dinamo, je li tako, igrački, posloženi. Ali šta je sada s ovim protivnicima, ostalima, odnosno partnerima njegovim, da je sad već Mario Cvitanović na +9 u odnosu na Rijeku, Hajduk +7 na Osijek. Osijek je mogao stalno biti stvarno sad prva pratilja. Pa evo, desu se neki kiksevi koji nisu bili očekivani. Rijeka je izgubila par utakmica koje nije očekivala. Platila je danak Evropi koju igra. Osijek je tek ove godine složio ekipu i treba će vremena sigurno za to. Ja sam očekivao više od Hajduka, ali dobro, što je tu? Liga je još uvijek daleko je kraj prvenstva, ali velika prednost je Dinamo. Što to govori o Dinamu? Pa da je kvalitetan, da imaju dobrog trenera koji dobro radi, da su se malo osvijestili od prošle sezone, neke stvari sigurno posložili i vidim po najama da će napraviti još jedan iskorak u zimu. Tako da oni će teško što prepustiti slučaju, pogotovo ovakvu prednost. Da. Zaboravili smo na vas, gledatelje, mea culpa, ovo je kontakt emisija 01 predbroj za Zagreb, 6681 668 668 666. Brojevi su telefona u režiji, vidite i na ekranima. Slobodno sudjelujte u emisiji, imamo poklone za vjerne gledatelje, jer sad vrlo brzo kreće u stvari ono zbog čega je Zlatko Dalić i došao u emisiju, to je naša reprezentacija prije svega, ali prije toga da se doslovno relaksiramo. Ajmo vidjeti kako je to Istra. Kakva Istra, majko moja, pobjedila Cibaliju i to visokim rezultatom. Vidimo golove i izjave trenera. Pa ne, ja bih stvarno danas pohvalio moje dečke jer znam, pogotovo i zadnjih 10 dana, događanja u klubu, ali mislim to već malo duže i traje sva ta situacija. I da se ovako, ja sam rekao i prije i u novinama i sve, da dečki stvarno treniraju. Mislim, ja nemam zamjerke i na ovoj utakmici i do sada. Evo, danas nam je se stvarno otvorilo, odigrali smo jako dobru utakmicu od početka i jednostavno išli ste na našu stranu i mislim svaka čast dečkima. Meni je drago jer znam kako šta proživljavaju. Mislim da ovo nama stvarno puno nam znači. Mislim da krajnji rezultat sve govori kakvi smo danas bili. Pogotovo prvo poluvrijeme, praktički cijeli tjedan smo upozoravao na neke stvari. Prije utakmice smo rekli da moramo ući čvrsto, agresivno, blizu igrača, utakmicu, međutim, prvo poluvrijeme po meni bilo sramotno, kukavički s naše strane i rezultat je taj kakav je. Nažalost, smatram da smo u jednoj jako bitnoj utakmici apsolutno podbacili. Istra je zasluženo pobjedila, bila je bolja, bila je agresivnija.
sve ono u biti što sam očekivao od svojih igrača na kraju nisam dobio. Portal sportnedjeljom.hr. Saznajte na vrijeme sve uz vaš sportski džoker. sportnedjeljom.hr. Evo nas sad Zlatko Dalić, izbornik nogometne reprezentacije, naš gost. Rekli smo da možete sudjelovati u emisiji. Tina, kaže, režija dva poziva. Pozivi su već krenuli. Halo, dobar dan, u programu ste. Thank you for waiting. Thank you for waiting. Halo. Your phone line. Dobar dan. Halo. Dobar dan. Čujemo se. Halo. Halo. Će reći halo. Dobar dan. Dobar dan. Evo ovako, ja bih pozdravio, Ante, tvoje goste i postavio pitanje gospodinu Daliću. Može. Zašto gospodin Dalić nije prisustvovao najvećem derbiju Hrvatske nacionalne lige u nogometu, to je Dinamo Rijeka? Kako ga nije sram? Tek početnik, tek starter i on sad neće doći. Iz čega i kojih principa? A čekaj, otkud zovete? Otkud zovete? Iz Zagreba, ja? Ma zovem iz Dugog Sela. A, dobro. A normalno, pa nisam na Dinamo. Ja ću vam reći, evo ja ću vam odgovoriti. Samo malo. Ovako, ja ću vam reći, imamo drugi telefonski poziv. Zlatko Dalić je pregovarao sa mnom kako će doći u emisiju i ja sam ga doslovno morao kindapirati u jednu sobicu, jednu sat vremena i zaboravio čovjek otištao. Pa tražio je, sigurno je putovao po Europi, to će reći, mislim, neću reći da je glupo pitanje, ne postoje, ali svakako je bio Zlatko Dalić na mjestu koje je prigodno za izbornika taj dan, bez obzira na Dinamo i Rijeku. Halo, u programu ste. Halo. Dobar dan. Dobar dan. I vama, gospodine. Hvala, pozdrav gospodinu izborniku. Želimo da ima puno veću podršku nego što ima gospodin Čačić, kojeg su čitao vrijeme omalovažavali i krenu medijski linčovali. Šanse protiv Grčke procjenjujem 50-50, pa gospodinu Daliću savjetujem da ode na dobar tarot. A isto tako rekao bi da ovaj rezultat na Poljudu, siguran sam da za Dalića nije iznenađenje. Aha, da. Hvala vam lijepo. Hvala lijepo. I dalje možete sudjelovati u emisiji. Želimo dati podršku našoj reprezentaciji. To nam je važno. Svjetsko prvenstvo, pa koja nam je sport nedjeljom bez svjetskog prvenstva je kao juha bez soli. Jako dobro znate da svi mi koji volimo sport živimo uspjeha naših klubova, naših reprezentacija, pa pogotovo naših vatrenih koji smo toliko željno čekali i nadali se svakom njihovom uspjehu dugi niz godina. 0-1 predbroj za Zagreb, 668-1-668-1-666, brojevi su telefona u režiji. Imamo dva telefonska poziva, ali dobro da ne bude samo... ajde može. Halo, u programu ste. Halo. Dobar dan. Dobar dan, gospođo. Evo, najprije bih pozdravila gospodina Dalića. Hvala. Pošto moja prijateljica ne može gledati vaš program, ja sam je obavijestila da je on vaš gost, pa me zamolila da ga lijepo pozdravim. Pozdrav od gospođa, odnosno gospodična iz Ludbrega. Sve najbolje. Želimo Nema do dama, ali nema do žena. To bi ovo trebalo znači. Nema do žena, pa žene su čudo. Gospođo, ako ste tu, ostavite svoje podatke, molim vas, klečim na koljenima, ostavite svoje podatke i evo Tina, jedan pokon paket naše partnerice da vidite za vas. Halo, u programu ste. Još jedan halo, još jedan glatelj, pa idemo s pitanjem. Halo, dobar dan. Dobar dan. Pozdrav cijeloj ekipi, Ante, posebno gospodinu Dalću. Mislim, njemu ne treba savjeta dijeliti, samo za podršku. Neka nastavi kako zna, a za što se tiče Hajduka, nikakvo čudo, oni hoće nasilu biti neko i nešto, a nemaju potpore ni s jedne strane, tako da je ovo bilo za očekivati. Dobro, hvala lijepa. Evo ga, prošli smo Hajduka, ali možete ga prokomentirati, zašto ne. Zlatko, Hrvatska ne smije kalkulirati, Hrvatska mora napasti i slomiti Grke. Iz grčkog tabora, kaže, dolazi u Zagreb po remi, traže prolaz u Pireju. Gledajući, a malo znamo o nogometu u odnosu na tebe, pa ćemo postavljati pitanja za koje uvijek mislimo da nisu glupa. Obrana je bolji dio Grčke, bar bi trebalo biti po ovim Transfermarktu i koliko koštaju igrači. Mi se malo mučimo sa postizanjem golova, ne mislimo sad na Ukrajinu, nego općenito kroz ove kvalifikacije posljednje 3-4 utakmice.
kakva je situacija sad? Kako taj dio prelomiti? Pa ja sam rekao malo prije, to ću ponoviti. Najvažnije je da mi ne prihvatimo stil od grčke reprezentacije, njihovu igru, a to je puno borbenosti, puno agresivnosti, puno prekida. Oni će tome težiti. I oni su defanzivna momčad koji se uglavnom brane, teško primaju gol, ali isto tako teško gol i daju. Imaju dva stopera, Sokratica i Manolasa, koji su im najjače karike, ali evo Manolas ne igra prvu utakmicu protiv nas jer je kažnjeni. Sokratic je jučer ozlijeđen na derbiju njemačkog prvenstva, ali će vjerojatno biti u redu. Oni sve baziraju na defanzivi. I oni se brane sa 8-9 igrača i nakon osvojene lopte se brzo otvaraju preko Mitrogla i preko Fortunisa i to je njihova glavna igra. Dakle, mi moramo biti jako strpljivi, jako mirni sa loptom, tražiti svoju igru, pas i preko bokova. I to je ono što možemo i kako možemo probiti njihov bunker. Naravno da u Zagrebu samo prvo probleme, to nije kraj utakmice, jer je u Grčkoj uzvrat i mi moramo biti strpljivi. Ne trebamo srljati, ne trebamo juriti i tražiti da riješimo sve u Zagrebu. Bilo bi jako lijepo da mi damo 2-3 gola, ali mi ne smijemo biti nestrpljivi. Što je najvažnije, niti juriti po nešto pa nas budemo kažnjeni. Moramo biti jako strpljivi. Zna da ispred nas uvijek ima blok od 9 igrača, da pas mora biti protočan, brzi pas, okret stranu i traži završicu. Neće biti lako, ali ono što je najvažnije, mi moramo da igramo svoj način igre i da ignoriramo njih i njihov način igre. Muči li te išta, Zlatko, ovako? Znam da kad pedantan si trener, svaki detalj promišljaš. Ima li nešto što te najviše zabrinjava kad smo mi u pitanju? Jer stalno apostrofiraš da smo mi najvažniji sami sebi. Kako se mi postavimo? To je točno. Ja želim da moja momčad igra svoj stil igre, da budu na visokom nivou i da sutra budu svi zdravi. Što je najvažnije, da danas prođe sve u redu i da onda mi se postavimo kako mi znamo i kako mi možemo. Ja se ne bojim ničega. Ja znam da naši igrači mogu i znam njihovu kvalitetu. Oni moraju pored sutra u utakmici, pored borbenosti, pored jednog dobrog motiva pokazati svoju kvalitetu. A kad Hrvatska pokaže svoju kvalitetu, onda mi se ne moramo bojati nikoga, niti Grka. Jer imamo igrača koji je po najvećim klubama u Europi, u Realu, u Barceloni, u Juventusu i zaista imamo visoku kvalitetu. I ako se mi složimo i budemo na jednom visokom nivou, to će biti dobro. Puno će toga ovisiti naravno o raspoloženosti, ali ona je nevjerojatno jasna, ona je nevjerojatno lagana za pročitati o Luki Modriću kad ga vidiš na terenu. Taj čovjek, uopće ne moraš razmišljati kako će igrati za reprezentaciju. Pa ja jedva čekam da radim s Lukom Modrićem. I ovo malo me frapiralo sad, Real igra loše, izgubi dvije utakmice. Oni pišu da Luka ne igra dobro. Kad Real igra dobro, onda je Ronaldo najbolji. A sad niko ne spominje Ronalda. Gdje je sad Ronaldo? Sigurno je Luke Modriću, koji čovjek daje svaki put sve maksimum u reprezentaciji, u Realu. I on je zaista će biti naš važan kotačić i po meni najvažniji momčadi protiv Grčke. Mi imamo nevjerojatna iskustva. Koliko je to važno u psihološkoj pripremi kad uđeš u slačionicu i sad ova 2-3 dana što se bude kroz trening odrađivalo, da igrači su u slačionici zajedno s tobom svjesni da mi kroz ove dodatne kvalifikacije dobro stojimo? Pa gledajte, naši... Da imamo taj autoritet, tog sam ti okazati. Naši igrači igraju u najboljim svjetskim klubama. I gdje god igraju, tamo je sve složeno, tamo se sve zna i sve je posređeno tako da oni traže to i ovdje. Da znaju svoju poziciju, da znaju svoju ulogu, da znaju ono što im je zadatak i da to odrade. Jer oni su pravi profesionalci. I tako treba to napraviti, dati im prigodu da to pokažu, da igraju na pozicijama kojima najviše odgovaraju i da tu kompliniramo momčad. Ima tu nekih sitnica gdje ne možemo sve složiti kako mi hoćemo, ali to je njihova individualnost koja je na visokom nivou. I oni sigurno terenu će dati još više od sebe. Autoritet. Ja stalno govorim, se možda više i ponavljam, da ne možeš ti sad doći pred igrače i sa nekakvim biti njima nekakav autoritet. Ja kažem, oni su sami sebi su autoriteti. U činjenici sad nas čekaju kvalifikacije. Pa mi smo te kvalifikacije itekako lijepo prolazili do sada. Drugi osjećaj nego da si čučno 3 puta. Ma ne može biti veći motiv za njih nego svjetsko prvenstvo i odlazak. Oni to svi sigurno žele i za to žive i znaju da je to njima zadnji vlak, zadnja šansa. Ali opet u svemu tome treba ostati staložen, miran, ne srljati, ne juriti. Hoćemo li pričati i nakon utakmice, znači siguran sam da neću dobiti odgovor, ali pokušat ću ovako, nakon utakmice prve u Zagrebu da neću više pričati o lijevoj strani. Je li imaš rješenje?
Pa gledajte, ja sam zvao tri lijeva beka na ovu utakmicu, to je iznimka. Jer kad sam radio popis igrača, sam tražio da svaka pozicija bude pokrivena sa dva igrača, što je sasvim normalno, uobičajeno, da imamo dvije špice, dva desna, dva lijeva. Ali ja sam uzao tri lijeva beka, jer tu smo imali malih problema. Znači, u povratnik je Strinić, Leovac i Pivarić. Pa ćemo mi onda kroz ova dva, tri treninga vidjeti ko je najbolje u formi, ko će biti od njih najkvalitetniji i ko će dati najviše u toj utakmici. Ja imam sve u svojoj glavi, imam jasnu viziju, imam jasnu sliku svega toga, ali dajte to prvo predloćim igračima. Je li ovo najvažnija utakmica baš za tebe? Jer ono, ako ćemo gledati o Ukrajini, znaš, ono, bilo je ipak, Zlatko, ušao si, ha gle, hrabro, ali ako da si izgubio, ko bi ti šta kazao? Ok, bio bi ono žig na tebi, nisi uspio, ali što zato smo rekli da je hrabro, ali opet s druge strane, realno, dva dana poslije bilo, pa čovjek nije mogao ništa napraviti. Ali ovo je sad utakmica, ono, i za tebe jedan veliki, veliki, veliki životni, profesionalni bi trebao biti iskorak. Odlazak na svjetsko prvenstvo. Pa kako da ne, Ukrajina je bila najvažnija utakmica u mojoj karijeri, ali evo sad dolazi nova, još važnija. Da. Će biti prva, jel tako? Će opet važnija je tako kod nas trenera. Ja sam igrao prije 10 mjeseci finale Azijske lige prvaka, ipak lige prvaka. Je, bila mi je najvažnija. Tako da uvijek se otvaraju neke nove utakmice, ali sigurno za mene ovo je sad najvažnija utakmica, najvažnija utakmica moje karijere. To je svjetsko prvenstvo i da Hrvatska tamo ode. Ja nisam bio u strahu, nisam se bojao ničega, nisam razmišljao o posljedicama. Mm-hmm. Možda je moglo biti sve negativno poslije Ukrajine, možda bi ja prekrižio svoje ime za nekakvu hrvatski nogomet, ali nisam tako mislio i nisam takav čovjek. Ja sam uvijek borben fajter i borim se i znam da mogu to napraviti. Prvo što vjerujem tim igračima, vjerujem hrvatskom narodu, navijačima, da će biti velika podrška, a na kraju vjerujem u svoj rad. Može! Možda samo jedno malo prisjećanje, pa ćemo onda ići na drugu Hrvatsku nogometnu ligu, jer očekujemo, Zlatka, samo dvije rečenice, malo o Varaždinu, ono je nekako vezano uz tvoje ime i taj nogometni kolektiv koji se, hvala Bogu, evo vraća na neke zelenije grane. Kad si bio tu u studiju negdje u lipnju mjesecu ove godine, kad smo pričali o budućnosti tvoje karijere, tad si rekao da si u svom životu nešto ipak i ostvario, odradio i zaradio i da se ne misliš baviti u trenerski poslov u 70. godini života, da ima puno ljepših stvari nego što je trenerski poziv. Je li još uvijek stojiš iza toga? Pa ja sam to rekao, ja svoje stavove ne mijenjam. Ja sam to rekao da ne mislim da dočekam starost na klupi, jer to je stresno i to je odnosi puno živaca i vremena i svega toga. Zato još koju godinu i to će biti to s moje strane. Jer zašto bi ja sad svoj život cijeli potrošio na trenerskoj klupi? Ima i drugi stvari u životu, i obitelji, prijatelji i sve drugo. Ja znam da je teško iz toga se otrgnuti, teško to napustiti. Ali ja sam nakon Alaina i Emirata uzeo pauzu 7 mjeseci. I nisam htio ništa da radim, ali evo, ispala je hrvatska reprezentacija, pa sam veseljem prihvatio to. Tako dođe neki izazov koji čovjek ne može da odbije. Ali sve u svemu, mislim da ipak treba i neke druge stvari u životu napraviti, jer znam da je posao primaran, da mora čovjek za sebe, za obitelj da radi. Međutim, evo, meni ispala sam bio 7 godina dole, nešto napravio u životu, nešto sebi složio. I zaista, evo, ako Bog da, svjetsko prvenstvo, još koji klub i to je to. Dobro, znači to će tamo biti kako sad stvari stoje. Dinamo ima trenera, Rijeka ima trenera, Osijek ima dobro trenera, onda znači Hajduk i... Ja sam prošao svoje u hrvatskim klubima i tome baš nisam baš s tim opterećen. Moj cilj je bila hrvatska reprezentacija i kad su mene pitali prije novinari što želim, pa želim reprezentaciju. Ja znam da to neko je krivo shvatio. Ali čovjek bez ambicije, čovjek je bez noge. Nije ne može to ostvariti. Ja sam rekao što je meni ambicija kao treneru. Ja se nisam gurao, nisam se forsirao, nisam očekivao i poziv, iskreno budem. Reći vam, nisam očekivao taj poziv. Došao, ja sam ga prihvatio. Ali idemo dalje, sad evo, to je sad su Grčka najvažnija, pa idemo dalje, onda što bude u životu. Novinari, naslovi novinarski su bili takvi da su te malo ovako bocnuli, malo ti zasmetalo neki natpisi, ali moram ti reći osobno, jer se s ovim poslom družimo od Prevlake pa do Dunava s ljudima, jedan si od rijetkih trenera izbornika koji je prihvaćen sa aklamacijom, stoga je zato bio naš onaj, na neki način,
povod ili razlog zbog čega smo rekli da si možda ti upravo ta spona prema reprezentaciji, prema jugu koja bi se trebala vratiti. Ali želimo naravno našoj reprezentaciji puno, puno, puno sportskog uspjeha. Sigurni smo u dobar rezultat. Ajmo sad ti na pogled samo drugu ligu jer tu isto Zlatko ima što reći. Tako je, odigrano je 15. kolo druge Hrvatske nogometne lige. Solin Dugopolje odigrali su 0-1, dok je Dinamo 2 pobjedio Kustošiju sa jednakim rezultatom. Varaždin je gostovao u Sesvetama gdje je pobjedu odnio domaćin sa 3-2, a Gorica je sa svojih 5 golova potopila Novigrad. Idemo mi sad do Lučko gdje je Lučko odigralo sa hrvatskim dragovoljcem 1-1. U 15. kolu druge Hrvatske nogometne lige u Lučkom gostovao je hrvatski dragovoljac, a utakmica je opravdala epitet susjedskog derbija koji je okupio solidan broj gledatelja. Lučko je u dobroj formi i trenutno drži sredinu ljestvice, dok se dragovoljac barem prividno odmaknuo s dna na 10. poziciju. Može se reći da je konačno Paminjo posložio crne Sigeta. Ono što je bilo odmah na startu vidljivo da je Lučko krenulo odlučnije i puno bolje. Pa je tako već u 5. minuti na ubačaj Serda Rušića nakon dva kratka odbijanca lopta stigla do Barišića koju lijepo plasira iza Šolčića za rano vodstvo Lučkog od 1-0. U 14. minuti dragovoljac je uputio prvi udarac u smjeru gola Lučkog, no Grković je bio silovit, ali i totalno neprecizan. U nastavku su se zaredale šanse Lučkog. Ponovno je Barišić bio u igri, a samo se vratnica spriječila za povećanje vodstva. Igrala se 16. minuta. U 24. minuti po desnoj strani prolazi Vajdovčić. Dobro puca, ali malo pored gola. U 27. minuti skoro mat iz dva poteza. Koprić daje loptu za Barišića, koji nakon loše procjene obrane dragovoljca ulazi pred Šolčića, no ne uspjeva zabiti. Pred sam kraj drugog dijela Sunagić je konačno probio lijevu stranu. Njegov ubačaj pogađa u ruku Lončara, što za suca Titlića nije bila najstroža kazna. U drugom poluvremenu Lučko je stalo, a nakon što je udario suparničkog igrača, ostalo je bez Matoša, koji je dobio izravan crveni karton, a brojčano oslabljeni na kraju su i kažnjeni kada je nakon gužve oko 16-terca Toni Grković pronašao rješenje za poravnanje i veliko veselje gostiju. Jedna nervozna utakmica, strahovito nervozna utakmica od početka. Jezda je malo sudacku movo, međutim, igrači su bili isto tako nervozni. Dobro, i njihovi isto nedaleko od toga, što je nekako i logično za ovakvu utakmicu, za jedan derbi. Ovdje dva kluba, konkurenta. Ali u suštini, kad pogledaš sve skupa, jedna zanimljiva utakmica. Ne igrački, međutim svega je bilo ovog drugog. Tako da ova isključenja i kartona i nervoze i bilo je šansi s jedne strane i s druge. Tako da gledatelji mislim da nisu ostali zakinuti što se tiče same utakmice. Utakmica ima ovog svojih dobrih faza i loših faza. Mi smo u drugom poluvremenu imali malo više tih loših faza i dragovoljac je digao malo ritam igre i zato je to rezultiralo tim. Ali bez obzira na sve, mislim da smo trebali utakmicu privesti kraju i osvojiti ta tri boda. Gdje nema tu više ni pametovanja ni ništa, kad u zadnjoj minuti to ide lopta preko tribine, očistiš i to je to i gotova utakmica. Bespotreban crveni karton. Sve je to utjecalo na ovaj rezultat koji je sad na kraju. Vidjeli ste kako je bilo u Lučkome, a sada Vlado Turković pripremio je pregled ostalih rezultata odigranih druge Hrvatske nogometne lige i naravno golovi. U pregledu druge Hrvatske nogometne lige proći ćemo još 4 odigrane utakmice 15. kola. Prva se igrala u Solinu, u kojoj su gosti iz susjedstva Dugopolje svladali Solinjane 1-0. Pogodak iz slobodnog udarca postigao Josip Špoljarić, prekrasno je pogodio pred sam kraj prvog poluvremena. U drugom dvoboju Gorici prava golijada, čak 7 golova. U 14. minuti Ojama je zabio za vodstvo od 1-0. U 24. minuti Leon Šipoš povisuje na 2-0. U 31. već je 3-0 strijelac Žutić, da bi prekrasnim udarcem iz slobodnjaka povisio Poljak Maslovski na 4-0, a ponovno se upisao u strijelce Šipoš u 55. Novigrad smanjuje preko Belakovića u 74. minuti, da bi sve ublažio Cena i golom u 92. minuti za konačnih 5-2.
U Kustošiji vodeća momčad prvenstva Dinamo 2 slavila je pogotkom Bojana Kneževića golom s 11 metara iz 44. minute. Sesvete su konačno upisale sva tri boda i to pobjedom nad Varaždinom 3-2. Povele su Sesvete već u drugoj minuti, strijelac je bio Antonio Štimac. Varaždin smanjuje preko golubara već u 8. minuti na 1-1. Marko Tolić u 48. minuti zabija za ponovno vodstvo Sesveta, da bi u 74. iz kaznenog udarca poravno Domagoj Drožđek na 2-2. Samo 4 minute kasnije pokleknuo je Varaždin, a u 78. minuti konačan rezultat 3-2 postavlja Hrvoje Đijan. I sad je bilo naravno pristojno s naše strane da izbornika Zlatka Dalića pustimo na miru, jer mora se čovjek koncentrirati na ono što ga očekuje. I još jedan put mu zahvaliti naravno na dolasku, no prije samog kraja jedna rečenica. Zlatko Dalić, Varaždin, kao ono što smo rekli, dva prsta jedne ruke. Kakva je situacija u klubu? Nešto smo o tome govorili, ali evo, je li ide u tom pravcu kao što smo pričali recimo u 6. mjesecu? Pa dobro, nismo zadovoljni sa rezultatima koje postižemo i sa ovom što sad smo napravili, ali to neće zaustaviti naš projekat povratka nogometa i povratka prve lige u Varaždin. Treba će vremena, treba će 2-3 godine, jer zaista ovo što se dešava sad u Varaždinu jako lijepo, da nama na utakmici bude po 2-2.500 ljudi. Kup protiv Cibalije bilo je 3.000 ljudi i ovim putem moja isprika tim ljudima. Oni su očekivali više od nogometa u Varaždinu, očekivali su bolje rezultate, ali nažalost nije ih bilo. I moja isprika njima. Ja obećavam da mi nećemo stati, da ćemo, nadam se, dobiti podršku grada i županije i da ćemo vratiti prvu ligu Varaždin. Ajmo, jedan veliki pljesak. Veliki pljesak podrške nogometnom klubu Varaždin. Neka se vrati taj kultni klub na staze slave kao što je nekad bilo za vrijeme Anđelka Kerejavca. To od srca želi ekipa Sporta nedjeljom. Isto kao što želimo zahvaliti Zlatku Dalću na dolasku u emisiju. Zlatko, zaista hvala lijepa na dolasku. Onako lagano smo prošli malo i čuli puls naroda. Sve su uglavnom pozitivne stvari vezane uz našu nogometnu reprezentaciju. Puno sportske sreće, Sport nedjeljom je uvijek tu. Hvala lijepo i vama. A mi ćemo u nastavku o boksu. Kad kažeš Hrgović ošao u profesionalce, pa Sep napravi odličan rezultat, pa dolaze neki mladi. Jedan od njih je Josip Biletić koji je odradio brončanu medalju na svjetskom prvenstvu za mlađe seniore. Naravno da je Sport nedjeljom jedina kamera bila. Sram vas bilo, ono što se kaže ostali kolege, ali zato je Sport nedjeljom tu. Nakon toga ćemo odbojci, jer Sport nedjeljom nije samo nogomet. Što je to odbojkaški klub Olimpik i koja Kaštela, kad govorimo o odbojci i ženskoj odbojci, su bolja? Dalmacija Cement nekadašnji ili Marina Kaštela? U nastavku boksi odbojka. Prošlogodišnji juniorski prvak Europe Josip Biletić razveselio nas je još jednom medaljom za Hrvatsku. Ovoga puta bila je brončana na Europskom prvenstvu za mlađe senjore, a koje se održalo u Turskoj Antaliji. Na putu do medalje Biletić je jednoglasno na bodove slado Armenca Armana Mackanjana. U četvrtfinalu pokazuje svu svoju raskoš kada je prekidom u prvoj rundi srušio Ukrajinca Dmitra Galagana. U polufinalu čekao ga je aktualni svjetski prvak Azerbejdžanac Muhamed Abdullajev, koji se je tijesno provukao na bodove, pa se Josip morao zadovoljiti broncom, ali zlatnog sjaja. 197 cm visok, 105 kg težak, Josip Biletić sigurno je dragulj hrvatskog boksa, a nama nije preostalo ništa drugo, već dočekati ga na aerodromu i podijeliti emocije. Zadovoljan sam, žao mi je što nije išlo u finale. Uvjeren sam bio da ću biti prvak, ali bože moj, dobro je. Ulazna sam godina. Ulazna godina seniora, evropski, juniorski prvak, ali ovo je Azerbejdžanac, svjetski prvak, Abdullah je bio malo bolji, jel? Da, ili? Pa dok me nije pogodio, nije baš to je bilo sve negdje, tu su nijanse presudile. Da nam je neko rekao da idemo tamo po medalju, bili bi odmah uzeli, ali ja mislim da bismo ipak uzeli zlato. Jer smo je zaslužili, sa Josipom sam radio prve tri godine dovega do evropskog prvaka. Ali i sada je zaslužio, međutim, sport je sport, ali vjerujem u svem ovom uspjesima zahvalio bi najprije predsjedniku Boksačkog saveza Hrvatske, gospodinu Bonu, zatim cijelom Boksačkom savezu Hrvatske, zatim bi zahvalio
klubu Sesvete, a i njegovom današnjem treneru kojem se ponosi s njime, tako mlad trener. Prvi put smo se sad upoznali, prvi put smo bili s njime, Tomi Šoljiš, koji je izvanredno smo razgovarali, dogovarali i imali smo dobre susrete. I ja vjerujem, ako Josip Biletić je otišao iz mojih ruku u njegove ruke i nastavio tako, da će biti veliki boksač. Treba spomenuti da je izbornik Dragan Vidajić u Antaliju vodio još 5 boksača. Antonio Tkalčić do 60 kg, Petar Cetinić do 64 kg, Dario Petrić do 75 kg, Mateo Remović do 81 kg i Domagoj Lovrečki do 91 kg. Ovoga puta samo su skupljali iskustvo, a ubrzo će se čuti kako zvone njihove rukavice. S obzirom da je ovo deseta medalja, velika deseta medalja koju je Hrvatski boksački savez osvojio ove godine, to je 9 evropski i 1 svjetska. Puno, što je tajna? Pa rad, red, disciplina, odgovornost, poštenje, međusobno povjerenje, rezultat mora doći. A za boksača još suze, krv, znoj i plač. Portal sportnedjeljom.hr. Saznajte na vrijeme sve uz vaš sportski džoker. sportnedjeljom.hr. Po prvi puta u ovoj sezoni nazočili smo jednoj prvoligaškoj ženskoj odbojkaškoj utakmici. I vjerujte, svakako ne i slučajno baš na dvoboj petog kola Super lige između odbojkašica Olimpika iz Zagreba i odbojkaškog kluba Kaštela Cemex, nekada Kaštel Dalmacije Cement. Dvoboj recimo tako suparnika iz sredine tablice. Olimpik, nova zvijezda na ženskom odbojkaškom nebu, Kaštela Cemex i u bivšoj Jugi, ali i u Hrvatskoj, godinama izbacivao sjajne igračice. Posljednjih godina ipak nešto u sjeni Marina Kaštela, aktualnih prvakinja Hrvatske. Dvoboje, ha, tako valjda mora biti kad mi dođemo, otišao u 5 setova, slavio je Olimpik 3-2. I bez obzira što smo pomalo vidjeli i pomalo naivnu, ali lepršavu mladost na terenu, uživali smo u istinskom dvoboju koji je na tribine privukao brojna poznata imena. Možda i bolje da je ovako bilo, da je bio trener, da smo vidjeli da možemo i da smo ih slomili u 5. setu. Da je jedna velika, velika pobjeda i da je važno da smo pokazali sebi da možemo sa svima. Nije bila loša utakmica, mislim da je gledateljima bilo gušt gledati ovaj odbojkaški meč. Ovo je prilika za upoznati novi klub, novo ime, nove ljude u Olimpiku. Što u stvari predstavlja Olimpik? Olimpik je jedan klub u nastajanju, prije svega zahvaljujući entuzijazmu Dejana Krajića i Dejana Blažeka i par ljudi oko kluba koji nesebično svaki dan pomažu i stoji iza kluba, ulažu svoje novce. I u 7. mjesec kad me nazvao Dejan da dođem tu da preuzmem poziciju sportskog direktora, svojim entuzijazmom me kupio i evo ovim radom, odnosno još sa 590 članica i 33 selekcije, mislim da je to dovoljno odgovorno što je Olimpik. Što je želja sa Olimpikom? I od iduće godine priključi se vrhu hrvatske odbojke, izaći na evropsku scenu, a za 3 godine biti prvak države i osvojiti kup. S druge strane, u Superligi imamo dvoja Kaštela. Rekli smo već, Kaštelanke Cemex, definitivno u sjedni mlađe braće ili sestara, kažemo tako, iz Marina Kaštela. Nije valjda želja kluba da starije postažu i u budućnosti budu druge u gradu. Dobro ste rekli, ja bih volio vjerovati da smo mi bratski klubovi, jedan i drugi, i treći veliki muški klub i mogu vam reći da se međusobno pomažemo. I nama je kao velikom bratu drago da Marina Kaštela dobro stoji i mi ćemo se truditi financijski koliko budemo mogli da to pratimo. Ali nama to nije prioritet. Prioritetna je da naše djevojke završavaju fakultete. I definitivno da smo mi klub koji teži ponovo osvajati trofeje i vjerujemo u naš rad, u našu struku i svakako da ćemo to i pokazati. Sad ovisi o financijama koliko će nam dozvoliti da se takve stvari i pretvore u djelo. Sport nedjeljom iskreno želi da jednog dana dvoboj u gradu odbojke u Kaštelima bude na nivou jednog, recimo, Beča ili Milana. Mislim onako sportski, na terenu, no pravo sportsko rivalstvo. A onda u goste dolazimo i mi na veliki kaštelanski derbi. Hvala vam najljepša i vi ste vrlo dobro došli u grad odbojke. Muzika.
Novootvoreni hostel Zagreb u jugozapadnom dijelu grada nudi vrhunski smještaj za najbolju cijenu. Pogodan za sportske grupe, hostel Zagreb ima sve što vam treba. Potpuno nove sobe s privatnom kupovnicom i besplatnim internetom. U sklopu je i bar, a ugodno osoblje pružit će vam najbolju uslugu. Odaberite s razlogom vaš hostel Zagreb. Restoran Marino Zvono je jedinstveno mjesto za odmor od svakodnevice, poslovni ili obiteljski ručak, proslave ili druženja, s raznovrsnom ponudom jela i vina, ugodnom ozračju i domaćinskom, gostoljubivom atmosferom. Marino Zvono, to je restoran s dušom. U ordinaciji fizikalne terapije Medeor na adresi Koturaška cesta 71 u Zagrebu stručni tim fizioterapeuta i osteopata primjenjuje najsuvremenije metode prevencije i liječenja sustava za pokretanje, bolnih sindroma kralježnice, sportskih ozljeda, ortopedskih, reumatoloških i neuroloških oboljenja. Na području grada Zagreba pruža usluge zdravstvene njege, fizikalne terapije, medicinske skrbi i pomoći u kući bolesnika. Zamisli novu godinu u kojoj imaš novi automobil i ne moraš potrošiti niti jednu kunu na hranu niti benzin. Sviđa ti se? KTC daruje te! 25 je godina sa vama. Biraj mudro, slavi s nama svakog dana. Mudro biraj i profitiraj. Sudjeluj u nagradnoj igri koja ti može promijeniti život. KTC daruje te! Uspostavite sustav zaštite na radu, napravite plan zaštite od požara, čuvajte okoliš i povećajte energetsku učinkovitost kako bi uštedjeli novac, ali i energiju. Projektiranje i nadzor vašeg doma ili ureda i snova prepustite našem stručnom timu. U našim rukama vaša investicija je sigurna jer mi smo Alfa Sigurnost. Idealno mjesto za vas i vašu obitelj. Sadržaj za sve generacije, od jutarnje kave do večernjeg izlaska. Monako, uživaj život. Dobrodošli nazad, dragi gledatelji. Evo, kao što smo naveli na samom početku emisije, za kraj smo ostavili par zadnjih minuta, 15 minuta, za najboljeg sportaša studenta, odbojkaša mladosti Pro Energija i reprezentativca 22-godišnjeg Marina Marelića. Ajmo jedan pljesak! Dobrodošao, Marina! Sigurna sam da smo ti uzeli ovu slobodnu nedjelju koju imaš od slobodno studentskih obaveza i od odbojkaških obaveza, ali tebe je sigurno drago da će ovdje u emisiju. Pa da, evo, pozdravio bih sve gledatelje. Sigurno mi je drago ovdje biti, a i emisija je popodne, pa sam se sigurno spavao bar. Poznali smo te u biti zbog razloga jer si osvojio najsportaš sveučilišta. A gdje je nagrada, diploma? Pa da, evo, nagrada je ostala doma, već je zauzela mjesto na regalu. Pa evo, ne znam, sigurno je bila velika konkurencija tamo za to. Znam da pored mene sjedio sam na dodjeli, pogledam desno, sjedi Tin Srbić, pogledam lijevo, sjedi žena koja je priplivala La Manche. I ono, sigurno osjećao sam se posebno u tom društvu i nije mi baš bilo sredno. Znači, jako si sretan što si to osvojio. Yes. Što bi sad ova nagrada značila za tebe i za tvoju nekakvu daljnju karijeru? Pa sigurno mi je velika motivacija za, može se reći, sve te neprospavane noći radi faksa i izgubljena jutra radi treninga, truda, sav taj neki znoj i suze koje su uložene u jedno i u drugo. Definitivno mislim da se lagano isplatilo. Koliko ti je teško i naporno usklađivati sve te obaveze? Znam, ja sam isto na kineziološkom fakultetu, gledatelji naravno znaju. Nama fakultet traje predavanja do 6 popodne. Kako stigneš sve te obaveze? Pa, to je obično, uzmem veliku torbu, stavim stvari za dva treninga, ujutro odradim faks, u rupi odradim trening, onda opet na faks i opet na trening i do 8 na večer. U 8 na večer dođem doma. Da, vidimo filaž nastupa, da. Jednog nastupa naše odbojkaške ekipe Hrvatskog akademijskog odbojkaškog kluba Mladost. Izvolite. Na Savi se vidimo, radi dobar posao. Novi trener je došao u klub, Ljubomir Travica. Kako je sa njim sada? Tako je, pa
Ozbiljno se jako puno digao, mogu reći. Odnosno, digao se sve na veći nivo, osjeti se baš profesionalizam u toj nekoj atmosferi ekipe. I puno više radimo, puno ozbiljnije radimo i mislim da smo... Da ste spremni. Reći, duplo jači ili duplo spremniji čak. Spremni za koje stvari? Gdje pucate? Pa prvenstveno pucamo na prvenstvo Hrvatske, jer mislim da nas već peče to što nismo osvojili već 5 godina to prvenstvo, odnosno svaki put nam izmakne za malo, a i ciljamo na neki veći uspjeh u Europi, odnosno da se ponovo vratimo na tu europsku. Koliko vam treba da ostvarite tako nešto? Mislim, sad je došao evo novi trener, ekipa se malo uozbiljila. Hoće li biti teško? Pa da, evo, krenuli smo znači od priprema, od početka osmoga. Mislim da smo krenuli baš jako. Sad ekipa se još slaže. Odigrali smo tek par utakmica, odnosno odigrali smo dosta utakmica, ali tek je početak, ne može se još ništa reći konkretno. I nadam se da će to rezultirati nekim većim plodom, odnosno da ćemo se još bolje to sve kretati. Poznanici odbojke dobro znaju, naravno, ko si ti, ali znaju i tvog tatu, Nenada Marelića, koji predaje na Kineziološkom fakultetu. Jesi položila odbojku? Jesi, normalno. Jesam. Da, to je na prvoj godini. Gledatelji odmah u startu ne misle da je nepotistički. Čekaj, nemoj to tako. Marino je položio odbojku sigurno sa odličnim. Ja sam položila sa 4, ali svejedno nije bilo tako jednostavno. A naš producent emisije sa 5. To duše nije završio fakultet, ali je položio taj ispit. Ja sam dobio, mislim da sam dobio 2 ili 3. Mislim da sam siguran, ali znam da je bio jedno prekrasno proljetne popodne, rano popodne. I profesor Marelić nakon praktično pozvao je moju malenkost da dođe na ispit. I naravno, uvijek je praktično kod mene bilo bolje nego teoretski, nekako kampanjski. I jednom trenutku je rekao, sad razmišlja, ali će mi dati 2. Mislim da sam ono 2 dobio. Će dati ili će me rušiti ili ne, jer usmeno baš nisam nešto pretjerano bio dobar. Kaže, čuj, 93. godina je ona ratna godina. Kaže, kad si zadnji put bio vidio svoje roditelje? Ja govorim, uf, za Božić, kako će putovati ona ratna godina? A šta da te sad baci, ona ćeš biti dobar si na praktičnoj. Još 15 dana morat biti ovdje. Ajde, evo ti da te ne vidim. E sad, molim vas, jedan diskretan pjesak. Sad se tako polažu ispiti. E, dobro. Pardon, samo diskrecije i nastavite dalje. Znači, ne bih htio smetati ovome ugodnome kineziološkom razgovoru. Marino, je li tebi bilo problem položiti odbojku? Pa, ne znam, bila je ono prva godina. Čak ja mislim da drugi ispit na koji sam izlazio i sad odbojka još kod tate. Sad ono, neću se osramotiti, ulaze kolege sa mnom, tako da ono, bome mogu reći da sam izučio od toga radimo baš gadno i došlo je ono usmeni, izvlačenje kartice. Kolega pored mene se smije, ne može se prestati smijati. Ja čitam pitanje, odgovaram na pitanje, čitam drugo pitanje, odgovaram. On... Je bilo ono, poštovani profesore, lijep, dobar dan. Naravno, tako je cijelo vrijeme na faksu, a svi se smiju oko toga. Već ne znam, je li to tako treba biti ili je zezancija samo. Ali sad kad smo već malo privatizirali mediji, pa imam i ja iskustvo tako. Naime, meni je moja majka predavala engleski jezik i u datom trenutku mi je dala 1. A kad već smo kod toga... A sad imam veliki pljesak za onu osobu koja je dala 1, jer nema nepotizma kod nas. Aha! Bilo je pitanje, ne znam, drugo pitanje, ne znam. Treće pitanje, ja već ljut, jer mi kao nije najavila da će me pitat. E, sad sjedi dole, predsjedi razredom. Dobro, jesi bolji od oca? Odbojkaš? Pa ja bih rekao da bolje igram od njega za sad, trenutno, jer je već u godinama, ali ne dobro, mislim, naravno, ali ono... Kad se usporediš, kad je on bio mlad, no. Pa, evo, reći ću ovako pun sebe malo da jesam, da sam bolji. Ne, imaš njega. Pravo. Daj mi reci, cijelo vrijeme govori Tina rečenicu s novim trenerom. Nije to baš tako precizno, točno kazano. Ljubomir Travica je došao, već bio prošlu sezonu, u mladost u jednom trenutku, preuzeo ekipu, ali dosta toga se dobro vidjeli smo i u prilogu kad smo govorili o Olimpiku i o kaštelima, ovim drugim kaštelima, bivše Dalmacije Cementu. Dakle, postoje super lige. Kako to sad sa rakursa, ajde 2017. godine, kako to izgleda, kakva nam je liga i u ženskoj i u muškoj odbojci? Nekako romantičari smo kad je taj sport u pitanju. Fale nam one Sanje Popović, Sene Uši, Dijane Rešić, etc. etc. Ili Inoslavi Krnići, Omrčeni i tako dalje na ovim našim prostorima. Naravno, to je priča završila. Ali što, kako ova hrvatska klubska odbojka, što nam nudi?
Pa mislim da i dalje ima u hrvatskoj odbojci i tih Sanja Popović i Nakrnića, mm-hmm. odnosno sada da se stalno stvaraju, ali mislim da premalo ostaju čak u Hrvatskoj. Da, brzo velika, velika, kako da kažem, želja je svima otići van, odnosno to pokazati na nekoj pozornosti većoj i mislim da čak prerano možda odlaze. Mislim, to je sad ponovo moje mišljenje, ne znam sad koliko će se drugi složiti s njim, ali mislim da prerano možda gaze u te neke ozbiljne vode i da im je tu klopka koja se onda zbog toga se možda čak i vraćaju nazad ili idu u neke lošije klubove, odnosno ne zadržavaju se na tom vrhu na kojem bi trebali biti. Nekada je mladost bila pojam hrvatske odbojke u muškoj i ženskoj konkurenciji. Sada su došla neka nova vremena, puno je klubova u Zagrebu, pa onda kad kažu ljudi, joj, kako to da mladosti nema toliko, uvijek je bio problem s dečkima, jer postoje sportovi koji su prije odbojke, jeli, koje dečki probaju, a djevojke logično idu, veći je taj bazen mogućnosti regrutacije. Mladost, 24 sata praktički dvoranu imam, pa kako nema tako velikih rezultata, ali neka nova vremena su došla gdje postoje drugi klubovi koji na neki način mame tu djecu od malih nogu, kao što su ovi naši prijatelji Zenka Španskoga, pa hoće li se ikad mladost vratiti na stare staze slave, jer kažu kako mladost zakašlje onako malo žešće, onda svi imaju upalu pluća onako žešću u hrvatskoj odbojci. Pa da, ne znam, mali broj je zainteresirane djece koje se uopće bave sportom i onda naravno da će ići u sport koji je najčešće, ajmo reći, populariziran, odnosno na televiziji, ići će u neke te druge sportove. Malo je odbojke zastupljena, prvenstveno ima malu popularnost, bar u Hrvatskoj. Vani je to drugačije, odnosno već par kilometara preko granice u Sloveniji. Slovenija je odbojka je među jačim sportovima, odbojka, košarka, maltene svi drugi sportovi, rukomet. U svemu su tu nekako jači, ali ne zastupaju maltene samo jedan sport. Ne govorim ja sad ništa protiv nogometa. Sve jasno. Ali jasno je da će dijete kada gleda nogomet na televiziji da će ići u nogomet. Kakva je srednja europska liga? Pa rekao bih da je dosta jaka ove godine. Mislim da je čak jača i pa mislim da smo i mi puno jači, pa da će biti jako dobrih utakmica za pogledat, sigurno. Marina Kaštela kaže da će uzeti opet naslov, da nema šanse da dođete blizu. Uđete opet po guzi. Mi ćemo reći da im nećemo dati ove godine. Ajmo na pljesak. Podrške, neka se zakuha priča. Za kraj, Marino, kakvi su tvoji dalji planovi? Imaš li možda ambicije ići tatinim akademskim putem? Pa nekako baš se kopkam u ta dva smjera. Imam ambicije i za jedno i za drugo, ali mislim da i za jedno i za drugo da mi treba još to odbojkaškog iskustva, tako da sigurno ću još ostati u odbojci neko vrijeme, a kasnije ćemo vidjeti. Hvala ti, Marino, i ostani nam i dalje najbolji sportaš student. Pravi primjer kako biti vrhunski sportaš i kako uspješan biti na fakultetu. Naš Marino Marelić iz Akademskog odbojkaškog kluba Mladost. CDVita uspješna, Cibona ne u regionalnoj ligi, to su ovi zadnji rezultati. Pogled na regionalnu Triglav vaterpolsku ligu, Partizan bolje od Poška, Mornar od Primorija, Jadran izgubio od Primorca. Jedno veliko natjecanje nas čeka ovaj tjedan, počinje u Poreču. Riječ je o Europskom prvenstvu za odbojkaše i odbojkašice u sljedećoj odbojci. Nudimo najprije prilog, a onda idemo direktno u Poreč. Tamo nas čeka Darko Matić. Od 6. do 11. ovog mjeseca u Poreču će se pod pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović održati Europsko prvenstvo u sljedećoj odbojci. Ovogodišnje euro natjecanje u sljedećoj odbojci zasigurno će biti najveći sportski događaj kojim je Hrvatski paraolimpijski odbor organizator, jer će u njemu sudjelovati više od 800 osoba. Za prvenstvo je apsolutno sve spremno, uvjeravaju nas, jer su iza nas gotovo jednogodišnje pripreme u kojima je Hrvatski paraolimpijski odbor poduzeo sve da osigura potrebne uvjete za sportaše, stručne djelatnike, organizatore, volontere koji su naravno uključeni u organizaciju prvenstva. Na sportskom planu od naše muške reprezentacije očekujemo najmanje plasman u četvrtfinale, a uz malo sreće i plasman među četiri najbolje momčadi, dok bi za žensku reprezentaciju, kojoj će ovo biti tek treći nastup na Europskom prvenstvu, veliki uspjeh biti plasman do 7. mjesta. U ženskoj konkurenciji natjecat će se ukupno 9 reprezentacija, podijeljenih u dvije skupine. Naša ekipa smještena u skupinu A sa Slovenijom, Finskom i Mađarskoj. U muškoj konkurenciji pak je 13 reprezentacija koje su podijeljene u 4 skupine. Hrvatska je u skupini A sa Italijom i Poljskom. Pa vidite, kao i u svakom sportu, danas se ne bi smjelo nikoga ni podcijeniti ni precijeniti. Većina reprezentacija
dobro igra. Naravno, Bosna i Hercegovina je apsolutni favorit. Oni su aktualni svjetski i europski prvaci, olimpijski pobjednici. Dakle, jedna respektabilna momčad, sam svjetski vrh. Međutim, evo i mi imamo znači dobru reprezentaciju. Iz godine u godinu napredujemo. Cilj nam je ove godine ući u borbu za medalju. I to bi bio jedan od najvećih uspjeha naše sljedeće odbojke u muškoj konkurenciji. Također imamo i žensku ekipu koja je u rapidnom razvoju i evo pokušat ćemo iskoristiti ovo domaćinstvo. Družeći se s našim sportašima sa invaliditetom, često se pitamo nakon uglavnom teških, prije svega za njih psihičkih momenata suočenja sa invalidnošću, otkud skupe snagu i odluče se uopće baviti sportom? Pa manje sam osoba s invaliditetom, točnije od 3. mjeseca ove godine. Ostala sam bez noge kao posljedica bolesti i jednostavno kako sam cijeli život u sportu, tražila sam nešto čim ću se dalje baviti. Došla sam u dvoranu doslovno bez proteze još na štakama, mjesec i pol nakon amputacije. Bavljenje sportom je općenito dobro za zdravlje, a osoba s invaliditetom koliko dobro dođe? Apsolutno, apsolutno je korisno. Treniramo, to nas drži, to nam daje još neku obavezu, osjećamo se vrijednije, više samopouzdanja. Uglavnom, svečano otvaranje Europskog prvenstva zakazano je za ponedjeljak 6. mjeseca u 17 sati. Portal sportnedjeljom.hr. Saznajte na vrijeme sve uz vaš sportski džoker. sportnedjeljom.hr. Evo ga, i po dobrom stvarnom običaju, kao što smo rekli u našoj rubrici Hrvatskog paraolimpijskog odbora, nakon što ste vidjeli uvodni prilog, čuli ga, vjerujemo da ćemo sad čuti našega dragog prijatelja Darka Matića, glasnogovornika Hrvatskog paraolimpijskog odbora, koji je na poprištu događanja u Poreču. Darko, čujemo li se? Lijep pozdrav te tebi i gledateljima emisije Sport nedjeljom. Pa šta ima nova? Evo, prije nepuna 2 sata završila je izborna sjednica Skupštine Europske paraodbojkaške federacije, na kojoj su izabrani Branko Mihorkov, Slovenac, za predsjednika i naša Ivana Pavlić za glavnu tajnicu Europske paraodbojkaške federacije. Znači, velike priznanje za naš najstariji ekipni sport za sljedeću odbojku prije samog početka natjecanja, koje sutra počinje u 9 sati i 45 minuta ovdje u Poreču u Zelenoj laguni. Darko, kad govorimo, da, ovo je zaista jedna velika vijest. Polako Hrvati ulaze u europske strukture, a? Pa je, naš predsjednik... Ne povlačimo puno novaca iz Europske unije, ali guramo naše ljude, a? Evo, Ratko Kovačić, naš predsjednik Hrvatskog paraolimpijskog odbora, je ujedno i predsjednik Europskog paraolimpijskog odbora, a ovo je još novo priznanje našem paraolimpijskom pokretu da je Ivana Pavlić došla na takvu visoku funkciju glavne tajnice Europske paraodbojkaške federacije. Dakle, ono što je važno u prilogu, si vjerojatno čuo, naši gledatelji su dobili informaciju sutra, doći će Kolinda Grabar-Kitarović, brojni uzvanici, veliki spektakl u Poreču, otvaranje Europskog prvenstva u sljedećoj odbojci. Biće to sigurno sjajno organizirano od strane Hrvatskog paraolimpijskog odbora i svih ljudi zaduženih u organizaciji, ali naravno naše će gledatelje kao sportaše pravo uvijek zanimati rezultat. Nekako u prvom planu nam je ipak muška reprezentacija, iako nismo šovinisti, ali duže se natječu muškarci u sljedećoj odbojci nego dame. Je li stoji ta konstatacija? Pa da, naravno da stoji. Naime, naša ženska reprezentacija je jedna najmlađih reprezentacija u Europi. Ona je nastupila prije 3 godine, prvi puta na Europskom prvenstvu. Znači, to su mlade djevojke koje su tek ulaze u odbojku. Nema toliko klubova ženske odbojke sljedeće, koliko ima 12 kluba muških. Znači, naša liga broji 12 muških ekipa i doista ima tradiciju od 98. godine kao najkvalitetnija ekipni sport u obitelji Hrvatskog paraolimpijskog sporta. A inače, sljedeća odbojka je najstariji momčarski sport. Prvi klub je osnovan daleke 1969. godine. To je odbojkaški klub Hrabri iz Zagreba. Znači, evo, i ova organizacija Europskog prvenstva u Poreču prema riječima gospodina Branka Mihorka je doista podigla visoko ljestvicu organizacije Europskog prvenstva i kaže Slovenac da će teško bilo koja druga zemlja dostići ovakav način organizacije kao što je Hrvatska ostvarila ovdje u Poreču. Ma, sjajno. Jedna velika podrška iz Zagreba našoj organizacijskoj ekipi. Puno pozdrava, naravno, i puno dobrih sportskih želja našim reprezentativkama i reprezentativcima. Sport nedjeljom bit će uvijek tu i pratit ćemo s pozornošću nastupe naših odbojkaških reprezentacija. Darko, hvala ti lijepa na javljanju iz Poreča. Lijep pozdrav iz Poreča. A bit ćemo, Tina, sada malo za ple, za ple, za ple,
zaveslati. Ajmo malo prisjetiti se Save, ne kupanja, nego veslanja, pjevanja. Save, pjevanja, veslanja. Sava! Posljednje dvije godine protekle su u znaku veslačkih regata Osmerci na Savi u organizaciji najtrofejnije Hrvatskog veslačkog kluba HAVK Mladost, koji je uz sudionike iz mnogih hrvatskih gradova i okolnih zemalja u Zagreb donijelo odličnu atmosferu i sportski duh. Ovogodišnja regata, treća po redu, koja je ujedino i druga regata u sklopu Capital Cupa za sezonu 2017-2018, okupila je 23 posade iz Hrvatske, Austrije, Italije i Slovenije u svim kategorijama, od juniora i seniora do veterana. U razmaku po sat vremena, na utrku od Mosta Mladosti do Željezničkog mosta, otjecnule su se tri grupe po 8 čamaca, a boje Zagreba u seniorskom osmercu branila je posada na čelu s braćom Valentom i Martinom Sinkovićem, našim zlatnim olimpijcima u dvojcu na Pariće. A mi smo naravno iskoristili priliku da porazgovaramo sa zlatnim veslačkim dvojcem. Evo kako je bilo sad ponovno, znači na domaćem terenu, više je bilo znači kao nekakav hobi, nije ovo ispalo sad nešto natjecanje. Pa da, ovo, mislim, ovakve regate volim posle sezone, sad smo tek krenuli veslati pred dva tjedna. Dobar uvod za sljedeći tjedan, imamo Silver Skif u Turinu, dosta teško natjecanje na 11 km u skifu, tako da ovo je dobra priprema. A lijepo je bilo, na kraju dosta teška utrka, kogod smo mi to pristupili u jednu ruku neozbiljno za zancije i sve, ali uvijek od veslom mi 100% to volimo dati uvijek sve od sebe na utrci. Pa je, bila je teška. Svaku utrku koju ideš maksimalno je teška. Nije toliko bila teška što se tiče konkurencije, da li ćemo doći prvi ili ne, ali rekli smo kad već idemo na utrku, idemo dati svoj maksimum i s te strane je bila teška. Kako je bilo nakon onog osvojenog srebra, ili vam bilo možda malo ipak žao što niste više? Pa mislim, iskreno, realno gledajući, zadovoljni smo i ne možemo biti nezadovoljni s utrkom. Jako je brzo bilo vrijeme, drugo mjesto na svijetu je velika stvar i zadovoljni smo s tim. Naravno, ostaje žal jer smo bili blizu, ne mogu reći da smo potpuno sretni, ali kažem, nismo nezadovoljni, zadovoljni smo i imamo još više za raditi sljedeće godine. Da mi reci, ko su vam sad sljedeći ciljevi, planovi? Pa evo, sad smo imali sastanak za sljedeću sezonu s trenerom. Odlučili smo da ćemo ostati u ovoj novoj disciplini. A ništa, idemo se još poboljšavati, idemo se ubrzavati. Znamo di su nam još nedostaci. Idemo pobijediti ove Talijane, da im vratimo za ovu godinu. Naravno, rezultat nije ovoga puta bio u prvom planu. Ono što je bilo u fronti, to je zabava, dobro druženje i naravno uvijek prepričavanje veslačkih dogodovština. Portal sportnedjeljom.hr. Saznajte na vrijeme sve uz vaš sportski džoker. sportnedjeljom.hr. Nogometaši Rudeša došli su do najveće pobjede u klubskoj povijesti, pobjediši Hajduk na Poljudu 3-2 nakon što su do 61. minute gubili 2-0. Da, i to je moguće. Torcida nema više strpljenja, a Kos je ponudio ostavku, no nadzorni odbor za sada daje punu podršku predsjedniku. Istrani su proteklog tjedna imali velikih problema, ali su u Vinkovce stigli odlučni i željni pobjede. Slavili su uvjerljivo 4-1. Još jedan veliki rezultat pripremio Inter, koji je u Zapršiću svladao Osijek 3-1. U sedmom kolu regionalne ABA lige košarkaši Zadra pobijedili su nezgodnu Igokeju 82-76. Cibona je izgubila u Beogradu kod FMP-a 99-79, dok je Cedevita bila uvjerljiva protiv Olimpije 84-60 i tom pobjedom skočila na prvo mjesto. Nakon šest odigranih kola rukometne lige prvaka, PPD Zagreb je i dalje bez pobjede. S visokih 10 razlike izgubili su od Barcelone 32-22. U četvrtom kolu regionalne vaterpolske lige Dubrovački Jug sladao je Mladost 11-8. Splitski Jadran izgubio od Primorca 8-7, Mornar je bio bolji od Riječkog Primorja također 8-7, dok je Pošk izgubio u Beogradu kod Partizana 7-6. Hokejaši Medvešćaka doživjeli su težak poraz u Lincu, bilo je čak 8-1. Medvjedi su trenutno šesti s 24 osvojena boda. Drugu godinu za redom Marin Čilić ispada u četvrtfinalima Pariza, ovoga puta 7-6, 7-5, bolji od njega bio je Francuz Julien Beneteau.
Sa evropskog boksačkog prvenstva za mlađe senjore održanom u Turskoj Antaliji Josip Biletić donio još jednu veliku medalju za hrvatski boks. Nakon poraza od aktualnog svjetskog prvaka Abdulajeva morao se zadovoljiti broncom. A hrvatski borac u boksu bez rukavica Marko Martinjak zadržao je titulu najboljeg pobjediši nokautom u engleskom Coventryu Billya Hawthorna. Evo nas, gledatelji, na samom kraju naše emisije. Brzo ćemo predstaviti naše dečke u crvenom, odnosno predstavit će ih tko? Njihov trener, Čedo Čakmak. Ja sam već 5 godina u klubu. Ovo je uzrast limača U10. Mi smo danas imali prvenstvenu utakmicu na Kajzerici. Direktno smo došli u vaš studio. Ima li igrača? Pa igrača uvijek ima. Znači, kad ste me pitali za igrača, odmah bi možda za primjer, jel tako, u Španskom su potekli, ja bih istaknuo 2 igrača koja su imala dosta težak put. I Branko Strupar. Branko Strupar i Damir Mužek, recimo, ima ih još, ali recimo njih dvojica su... Znači, imaju se kome ugledati. Svi oni koji žele postati Branko Strupar i Damir Mužek, neka dođu u klub, vi ste svaki dan tamo. Tako je, ja ću iskoristiti diskrecijsko pravo, ovaj dečko mi se ovdje jako dopao. Evo tebi jedan poklon, ali podijeli sa svojim frendačima, može. Dragi prijatelji, vidimo se za tjedan dana. Ostanite uz naš program i pratite Sport Nedjeljom. Lijep pozdrav!